Na posljednjem kvalifikacijskom susretu za Europsko prvenstvo u ženskom nogometu koje će biti održano iduće godine. Svoje minute za A reprezentaciju upisala je Varaždinka Janja Čanjevac. Nogometni put započela je kao sedmogodišnjakinja kada je njen talent prepoznao jedan nogometni trener, nakon čega je igračke vještine usavršavala s tječacima. Kako je iza moje kuće, nogometni teren baš ovaj, A, tako sam ja stalno boravila tu i gledala kako dečki igraju nogomet. Eto, i drugi dan meni trener kaže, pa Janja, ajde se priključi ovdje. Ja rekao, može, naravno, prihvatila sam i eto, od onda do dana današnjeg moja nogometna karijera još uvijek i traje. Krenula sam od sedme do 14. godine, bila sam ovdje s dečkima. Prošla sve kategorije, to je odnosno bila i škola nogometa koju sam prvu prošla. S 15 godina odlazi u ženski nogometni klub Lepoglava u kojem igra nekoliko sezona. Nakon toga godinu dana branila je boje Dinama. Zatim seli južnije u Split, koji je u Hrvatskoj trenutno najbolja sredina za razvoj nogometašica. Split je prvi klub koji je e, iz amaterizma ide ka profesionalizmu i definitivno ulaganja su dosta dost velika, zapravo ono, ulaže se u nas cure. Evo, imamo i sve što ima i pravi profesional, profesionalac, imamo i plaće, to i živimo od toga. Prve minute u hrvatskom dresu Janja je odigrala za U17 reprezentaciju. Nakon toga sam dobila poziv i za U19, i sad je to za A reprezentaciju, znači prošla sam sve mlađe kategorije. Kako je to osjećaj igrati za reprezentaciju? A, Jednom riječu doslovno neopisivo. Ne znam koju riječ bi izdvojila da opišem taj osjećaj. to Jednostavno, to je to koja emocija kad igraš za svoju državu da to nemaš objasniti. To jednostavno ono, neobjašnjivo. Odigrale su jednu utakmicu protiv Litve i upisale pobjedu. No epidemija koronavirusa poremetila im je daljnji kvalifikacijski ciklus. Trebali smo igrati protiv Rumunjske, ali utakmica nažalost otkazana zbog epidemije koja će se sad odigrat 22.2. u Puli. A očekivanja su neka, nažalost, ne možemo proći, ali ako uspijemo pobijediti Rumunjsku, osvajamo pot više, što znači da bi sami sebi mogli olakšati ako uspijemo pobijediti Rumunjsku. Dogodilo se to da ima nas dosta mlađih u sklopu starijih, tako da definitivno funkcioniramo jako, jako dobro, jer starije cure prihvaćaju nas mlađe, mi mlađe prihvaćamo starije, što zapravo i dobro funkcionira na svema. Kroz školovanje i treniranje uspjela uskladiti sve obaveze, na čemu je zahvalna svima u Ivanečkoj srednjoj školi koja podržava sportaše. Uspjeti u ženskom nogometu i dalje nije lako, jer se nogomet još uvijek u Hrvatskoj percipira muškim sportom. Još uvijek ženski nogomet zaostaje za muškim i mislim da će to biti još neko dogledno vrijeme, jer zapravo ženski nogomet tek se ona za dvije godine počeo razvijati ka muškom, ali još uvijek to nije to. Još uvijek žene nemaju doslovno neka prava, ženski nogomet se igra grublje, još nemamo toliko navijača, nego sve se više svodi na muški, muški nogomet. Treba više uključiti medije, da se piše više i o tom ženskom nogometu, da, da se to digne na jednu razinu gdje je i muški nogomet, da napokon i cure osjete da, so, da imaju podršku, da one to mogu. Za sad se nada razvitku svojih igračkih vještina u Splitu, a nakon toga karijeru bi voljela nastaviti van Hrvatske.